nismo protiv čovjeka koji to radi, nego smo samo protiv toga šta se radi. Ja se bojim za zdravlje mojih vnukov. Ja sam svoje odslužio. Radijus onečišćenja će biti jako veliki i posljedice budu dugoročne. Ponukani strahom da im lokalna ciglana truje zrak, zemlju i vodu, mještani općine Ivanec okupili su se u lokalnom društvenom domu zahtijevajući objašnjenje. Hoćete vi reći par riječi, dajte ljudima objasnite, ako imate volju. Ne, nemojte provocirati, molim vas tišina, poslije bomo dali riječ svakome. Gdje je ta gospođa? Pa nema straha, nemoj se tak spominati, nema tu straha. Cilj je vlasnika raditi u skladu sa zakonom. Vlasnik i njegova stručni suradnici, to je ekipa od jedno 15 ljudi, imaju preko 150 godina radnog iskustva u ciglarstvu. Ono što je nas ponukalo da koristimo Petrovko kao alternativ, naša je odluka da ćemo plin koristiti kao energent, kao glavni energent u visini od 70%. Dakle, preostali 30% bude Petrovko. Sumnje da ciglana nema potrebne uvjete za suspaljivanje petrol koksa mještani su prijavili inspekciji Ministarstva okoliša. Tako da mi odmah po dojavi uprave za inspekcijske poslove smo ih sazvali na sastanak i tvrdili zapravo o čem se radi. I oni zapravo, nas nisu uglavnom obavijestili. Oni nisu i po meni je tu propust operatera. Do prosinca protekle godine ciglana je radila na plin, no početkom prosinca počeli su dodavati petrol koks. Ogorčeni mještani okolnih sela tvrde otrovat će nas jer postrojenja nemaju adekvatne uvjete za korištenje petrol koksa. Nije točno. Evo, kogod prođe, vi ste sada isto prošli, vidite da iz dimnjaka ide bijeli dim. Da je bilo kakvih štetnih, otpadnih emisija u okoliš, onda bi taj dim bio barem sivi ako ne bi bio crni. Spomenuti dim produkt je tehnološkog procesa ciglane, no radi boljeg razumijevanja problematike potražili smo objašnjenje što je zapravo petrol koks. Jasno je da je petrol koks nužno zlo. Gledajte, to je jedan jeftini energent i on se radi u biti na taj način što ćete lignit, znači jedan ugljen manje, slabije kvalitete kalorične, miješati sa svime onim što je u biti otpad iz naftne industrije. Upravo zbog niske cijene njegova je upotreba dozvoljena, ali zbog pogubnog utjecaja na okoliš potrebno je prilagoditi uvjete proizvodnje. Recimo, postoje kakve sankcije retrogradno, recimo, kad se tako otkrije što kod nas, nažalost, čest slučaj da netko nešto sam uvede ili počne raditi, da već prije toga nema dozvole, odnosno da ih ishoduje putem. Sva postojeća postrojenja, ciglana ceritužno je takvo postrojenje, koje je obveznik objedinjenih uvjeta, može raditi tako dugo dok te objedinjenje uvjete ne ishoduje. Drugim riječima, iako ulovljeni u prijestupu, zakon tolerira vrijeme prilagodbe, a u okolišu se za to vrijeme događa što? Ako imate jeftini petrol koks, on sadrži i do 9% sumpora. I sad ako vi pomnožite koliko desetaka tona dnevno se ugljena potroši, 10% od toga otpada na sumpor koji stvara sumporove okside koji uzrokuju kisele kiše. Osim visine temperature spaljivanja, druga jednako bitna stavka jest, kaže profesor, i skladištenje. Petrol koks sadrži teške metale i navlači vlagu, te mora biti vrlo sitan da bi do kraja izgarao u ložištima. No, prema odgovoru iz Ministarstva graditeljstva, ciglana je dio postrojenja za preradu petrol koksa te dva silosa za skladištenje sagradila bez jedne dozvole, te im je 21.12. protekle godine dostavljeno rješenje o rušenju. Uputili smo se u Ivanec na dogovoreni sastanak s upravom ciglane kako bismo čuli njihovu stranu priče. Sastanak je bio dogovoren, međutim direktor i njegova zamjenica ubrzo su promijenili mišljenje. Evo vam od Ministarstva građevine za operate Rušat Hale, evo vam od cenik sa kogosti 12 mjeseca dobro. Evo vam od inspekcije Ministarstva zaštite okoliša što sve trebate popraviti, djelomično nešto navodne jeste. Dobro. I sve ste to radili naknadno nakon što ste tako, rušili dalje. Tako, jesmo. Zakon prosto propisao sasvim nešto je. Dobro. Ja ću snositi posljedice toga sve, ajde. I kakve to veze ima onda s mojim radom i s tim što vas ja pitam, ali to tako ili nije? Nikako. Ne, nažalost, mislim da nećemo. Završili smo razgovor, to je to. Hvala. Nakon što smo se sat i pol vozili do Ivanca iz Zagreba po ovom vremenu, sastanak u upravnoj zgradi ciglane vrlo brzo je završio. Direktor i asistentica direktora nakon kraćeg nesporazuma u komunikaciji optužili su nas da smo neprofesionalni, da sve što kažemo se može na sudu nam obiti od glavu, te da nam u stvari neće dati izjavu niti odgovoriti na naša pitanja.
pa se tako nismo uspjeli uvjeriti što se događa u tvornici. Prema informacijama koje smo dobili iz kaštelanskog Cemexa, samo u prosincu Ciglanu je isporučeno 416 tona petrol koksa. Imali smo određenih zaliha petrol koksa, odnosno naftnog zelenog koksa, kojeg smo odlučili riješiti kako bi smanjili zapravo naše troškove. O nepopularnosti petrol koksa među zaštitarima okoliša govori činjenica kako se u Kaštelima već godinama lokalna zajednica buni protiv onog s čime su sada suočeni stanovnici Ivanca, otpada iz naftne industrije. Prije 10 godina kada se uvodio petrol koks, Gradsko vijeće grada Kaštela je bilo protiv uvođenja petrol koksa. Skupljeno je negdje oko 10.000 potpisa. Tadašnja vlada i tadašnje ministarstvo zaštite okoliša naime nisu uzeli u obzir činjenicu da lokalna zajednica i lokalna samouprava su protiv upotrebe ekološki manje prihvatljivijeg goriva. U Kaštelima i trenutno traje borba za ekološki prihvatljiviji energent, jer kako kažu, sprema im se još gora varijanta, a to je uvođenje takozvanog RDF-a, to je dobivanje energije spaljivanjem otpada. No Kašteli zaslužuju zasebnu priču. Vratimo se u Varaždin, koji je tek jedno od postrojenja u Hrvatskoj koje koriste petrol koks, čija uporaba je dozvoljena tek uz primjenu strogih propisa. Ti strogi propisi još nisu na snazi u Ciglani, jer je tužno. Inspektorica tek odlučuje o sljedećem koraku. Inspekcijski postupak će se proširiti uključivanjem drugih suradnih tijela, pa će se zatražiti od tvrtke, od Ciglane Cijeri Tužne, preispitivanje te tehnologije i korištenja petrol koksa, da bi se privremeno im zabranilo korištenje dok se postupak objedinjenih uvjeta zaštite okoliša ne okonča. U međuvremenu naređena su im i mjerenja emisije iz tvorničkih dimnjaka koji su prema neslužbenim rezultatima u okvirima dopuštenih. Međutim, period prilagodbe starih postrojenja na nove ekološke standarde koje zakon tolerira, sve češće poslodavci koriste za brzu zaradu. Čini se da nitko ne misli da ih treba sankcionirati.